dan nakon današnje sjednice vlade. Mislim da je jako dobra ova vijest za PZS-a u vezi sa nižom stopom inflacije za siječanj, prvi mjesec od kada smo u području. Očito da taj trend koji smo imali rasta u zadnjim mjesecima 2022. godine sada polako ide prema dolje, što je u skladu i sa prognozama i Ministarstva financija, dakle vlade, i Europske komisije, i vjerujemo da će se situacija sa cijenama stabilizirati, te da ćemo na kraju u ovo doba do godine govoriti o godišnjoj stopi inflacije od oko 6%, što bi bilo naravno jako dobro s obzirom na krizne okolnosti. Što se tiče ostalih tema, izdvojio bi ove aktivnosti koje su vezane za obnovu. Vidjeli ste danas i realokaciju sredstava kroz Fond solidarnosti, nova odluka za naše ljude koji su u potresu pogođenim područjima, idući jedan zakon na vladi, upućujemo u Sabor i, što je najvažnije, plan zbrinjavanja. Dakle, potpredsjednik Bačić će predstaviti kojom dinamikom i na koji način i gdje će ljudi koji su privremeno smještaju, prije svega u kontejnerskim naseljima, ići prema smještaju koji je ili izgradnja zamjenskih kuća ili obnova ili više stambene zgrade, a on je bio na otvaranju dvije takve zgrade proteklih dana na Banovi. To je ono što je najbitnije. Što se tiče ovih ostalih tema, ja predlažem da to obavimo kroz dijalog, jer mislim da imamo dosta toga za raspraviti, pa da bude dinamično, da ne bi ja govorio ex katedra. Izvolite.